mogu reći da mi smo odmah nakon potresa imali ovdje dosta ljudi koji su prošli kroz našu dvoranu i vidjeli koliko smo mi štetu imali. Hvala Bogu, tu je Olimpijski možda i najviše pomogao, odnosno oni su vidjeli odmah da je šteta dosta velika. A šta reći, šta znači? Pa mi smo evo 6 mjeseci trenirali na vanjskim terenima, trenirali smo u tuđim dvoranama, jednostavno nije lako bilo. Znači nam zbilja jako jako. Pa nakon potresa smo dakle izgubili ovu našu dvoranu i onda sad ovih mjeseci do sada smo se snalazili, trenirali smo vani, trenirali smo u drugim dvoranama, tu se možemo zahvaliti Hrvatskom klubu Sisak koji nam je omogućio svoju dvoranu. Kad je bilo lijepo vrijeme, trenirali smo po nogometnim igralištima, po nasipu, snalazili smo se. Predsjednika Petrinjskog sportskog saveza gospodina Marka Badrića, naravno sportaše i sportašice Hrvatskog... Pokaz da sportaši ne zaboravljaju sportaše, s tim ciljem je bila pokrenuta naša akcija, a to su prepoznali i drugi kao poštovana gospoda iz Poljske, kao Hrvatska banka za obnovu i razvoj, kao mnoge druge institucije, sportski savezi županija, gradova, tu se ističe Hrvatski vaterpolski savez. Svima skupa Hrvatski olimpijski odbor vam iznimno zahvaljuje. Je, nadam se da će biti korisni. Mi iz našeg projekata mala. Thank you.